Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jednu Rovinjsku kroniku. Večeras pogledajte. Nakon gotovo 30 godina, Rovinjska bolnica Martin Horvat odnedavno ponovno ima dnevnu bolnicu sa jednodnevnom kirurgijom. Više u minutama koje slijede. Nakon gotovo 30 godina Rovinjska bolnica Martin Horvat odnedavno ima ponovno dnevnu bolnicu sa jednodnevnom kirurgijom. Na svečanom otvorenju 13. veljače bila je naša TV ekipa. Riječ je o iznimno važnom projektu Rovinjske bolnice za ortopediju i rehabilitaciju s kojim se ona zapravo vraća svojim korijenima i opravdava svoj naziv i svrhu. Sa 330 tisuća eura uređena je kompletna dnevna bolnica površine od preko 200 kvadrata u kojoj su pored operacijske dvorane smještene sobe za pripremu pacijenata, sobe za oporavak te prostorije za sterilizaciju opreme i pripremu liječnika. Ono što čini posebnost ovog projekta jest da se obnovom stare imperijalne operacijske sale dobila operacijska dvorana od 42 kvadrata sa prozorom od čak 20 kvadrata. Naime, to je izuzetno bitno za pregled i osvjetljavanje operacijskog polja, naravno uz sva dodatna umjetna i fokusirana svjetla, a što u kombinaciji sa prirodnim svjetlom omogućava bolji ishod zahvata. Danas je zapravo veliki dan. Pratite nas godinama, vidjeli ste da bolnica raste, razvija se, da gradimo budućnost razmišljajući o našoj blistavoj prošlosti. To je bila imperijalna bolnica, osnovana 1888. I što se mene tiče, ona će živjeti dalje još 500 godina ako tako nastavimo. Kad gradimo razmišljajući o prošlosti, puno radimo, puno promišljamo, odvažno se nosimo sa izazovima i puno je toga investirano. Mogu bi vam pričati o investiciji u kojoj nam je grad Rovinj pomogao i sufinancirao i koji nam je jako pomoglo da se plasiramo u cijelom međunarodnom svijetu rehabilitacije s pomoću morske vode, talasoterapije i hidrokineziterapije, a to je Badenski kompleks koji vidite tu pokraj nas. Mogu pričati o novim odjelima za dječju rehabilitaciju koje gradimo zahvaljujući svim načelnicima i gradonačelnicima Istarske županije. To vam je jedna predivna priča u kojoj 43 različita subjekta su se složila da vrijedi investirati u budućnost naše djece, a čija je vrijednost 2,3 milijuna eura. Mogu pričati o norveškim fondovima i posebnom projektu gdje ćemo koristiti toplinske pumpe sa tehnologijom voda-voda kako bi grijali sve te naše odjele, a čija je ukupna vrijednost 1,5 milijuna eura. Ali ja ću vam danas pričati o toj sali čija investicija možda nije najveća, možda je čak najmanja od svega ono što smo rekli što se novčano tiče, a što se stručnog dijela tiče, to je najveći iskorak koji je ova bolnica napravila u zadnjih x godina, rekao bi 10 godina, a mogu reći i 30 godina. 96. iz nekog razloga se zatvorila kirurgija u toj ustanovi. To je ustanova koja je rođena kao kirurška bolnica u kojoj je rehabilitacija uvijek bila jaka. Kad sam došao 2010. godine, mi smo bili registrirani za nekoliko djelatnosti, to je bila fizikalna medicina i rehabilitacija, fizikalna terapija i ortopedija s traumatologijom. S ponosom ja danas govorim da mi smo proširili našu djelatnost i tu imamo dječju ortopediju, dječju rehabilitaciju, pedijatriju, neuropedijatriju, neurologiju, kliničku psihologiju, psihologiju, logopediju, edukacijsku rehabilitaciju, anesteziologiju, medicinu boli. I sada, evo, uvodimo, kao što bi trebalo od uvijek biti, i kirurgija. Znači, mi smo se toliko proširili, spektar naših usluga se toliko proširilo da ja se uopće više ne brinem za tu bolnicu. Imamo toliko jake stručne temelje
da možemo se samo diviti njenoj budućnosti i biti sretni i možda čak i sjesti i uživati u tom putovanju i gledati do kud će stići. S ponosom ja dijelim ovu čast sa svim svojim zaposlenicima, sa svim svojim kolegama, sa županom, sa gradonačelnikom grada Rovinja koji nam je puno pomogao u tome, vjerujte. Dijelim primjera radi sa doktorom Stankovićem, Sandro, hvala ti, Stojanović i doktoricom Hrstić, jer gledajte, mi smo tu salu sufinancirali pomoću decentralizirana sredstva Vlade Republike Hrvatske, to su novci koje Vlada Republika Hrvatska daje Istarskoj županiji i poslije se raspodjeljuju po zdravstvenim ustanovama kako bi se mogli obnoviti. Kolege iz Zavoda za javno zdravstvo iz Opće bolnice Pula, a i doktorica Antić tada isto se odrekla jednog dijela tih novaca kako bi mi se upravo mogli obnoviti, kako bi mi mogli danas otvoriti tu salu. Znači, ono što želim reći, to je rezultat jedne iznimne suradnje. Gradimo budućnost razmišljajući o našoj bliskoj prošlosti. Što se mene tiče, svjetli dan iza nas, evo imali smo toliko dana kiše, odjedno došlo sunce, neka nama bude nadu, neka nam bude znak koji će nas voditi u bliskovu budućnost, a tu bliskovu budućnost naslanjam na svoje kolege, jer stvarno imamo sjajne ljudi u toj ustanovi. Ono što vidite, taj sjaj nije samo rezultat investicije, nego rezultat i rada svih osoba koje vidite oko vas. Tako da se zahvaljujem svima i ponosan sam da sam dio tog tima na današnjeg dana. Hvala. Prisutnima se obratio i ekonomski savjetnik pri Udruzi poslodavaca u zdravstvu Hrvatske Ivan Kristijan Baričević. Današnji dan predstavlja iznimno važan trenutak, jer kako smo već čuli, nakon 30 godina bolnica Rovinj vraća se svojim korijenima, odnosno otvaraju se vrata dnevne bolnice sa jednodnevnim kirurškim zahvatima. Ovaj projekt ne označava samo povratak, već i snažno potvrđuje predanost ove ustanove pružanju kvalitetne zdravstvene skrbi svim svojim pacijentima. Svjesni smo da je brza i učinkovita zdravstvena skrb od presudne važnosti za pacijente, a ovaj projekt predstavlja ključnu ulogu u osiguranju upravo takvog pristupa. Na kraju želim iskreno čestitati ravnatelju Marinku Radi i naravno svim njegovim suradnicima i svim zaposlenicima bolnice na ostvarenju ovog projekta, ali i svih ostalih projekata koje su ostvarili u posljednjih nekoliko godina. I moram reći još kako nikad nisam bio u sali sa ljepšim pogledom i sa dnevnim svjetlom u životu. Evo, hvala vam puno na pažnji i sve najbolje u daljem radu. U ime Ministarstva zdravstva otvorenje dnevne bolnice u Rovinju pozdravio dr. Velibor Drakulić. Srdačno vas pozdravljam ispred Ministarstva zdravstva, ministra profesora Berošta, te prenošim njegovu ispriku jer nažalost zbog drugih obveza danas nije s nama na ovoj svečanosti otvorenja dnevne bolnice, jednodnevne kirurgije ovdje u bolnici u Rovinju. Na početku što reći, ulogu i značaj vaše bolnice nije potrebno posebno naglašavati, jer tu činjenicu svi znamo, no ovo je prilika da zahvalimo generacijama prije nas koji su utkale svoj doprinos još od davne 1888. godine koje je Marinko na početku spominjao. Danas svjedočimo proteklom vremenu u kojem se razvijela i došla do stupnja da danas predstavlja jednu od značajnih ustanova u vašoj županiji, ali i na nacionalnom nivou. Osim registriranih djelatnosti, u okviru kojih bolnica pruža zdravstvene usluge na visokoj razini, zahvaljujući prije svega stručnom i kvalificiranom kadru, koji su i govornici prije mene spominjali, prepoznata je kao značajna ustanova i po korištenju prirodnih ljekovitih činitelja i pružanju usluga u zdravstvenom turizmu. Vjerujem da će današnja svečanost otvaranja dnevne bolnice s jednodnevnom kirurgijom unaprijediti daljnji razvoj i podići kvalitetu usluga u cijelosti. Isto tako vjerujem da osim što je to jedan značajan korak naprijed, to je i bitan preduvjet za proširenje usluga u okviru djelatnosti rovinjske bolnice. Obnova operacijskog bloka u vrijednosti, kao što je Marinko rekao, od 300.000 eura,
Snažan je doprinos za okruženju usluga u profesionalnom smislu, što nedvojbeno otvara vrata intenzivnijom ulasku Rovinjske bolnice u nove projekte i izazove, prije svega na dobrobit naših pacijenata. Zahvaljujem na pozivu u ime ministra i Ministarstva zdravstva, te vam želim puno uspjeha u daljem radu i pružanju usluga našim građanima, ali i drugim korisnicima usluga koji dolaze iz regije i puno šireg područja. Hvala vam svima i sretno budućem radu. Čestitke i zahvale svim zaposlenicima bolnice uputili su čelni ljudi grada Rovinja i Istarske županije. Drago mi je da danas imam priliku ponovo prisustvovati jednom od važnih povijesnih trenutaka za ovu našu županijsku ustanovu. Danas ovdje svečano otvaramo dnevnu bolnicu s jednodnevnom kirurgijom. Prisjetimo se, prije godinu dana otvorili smo važnu infrastrukturnu građevinu, dakle bazenski kompleks i cjelokupni terapeutski dio, koji je zapravo osnova i osnovan nositelj razvoja i rada i djelovanja ove bolnice. Pred nama je, kao što ste vidjeli, jedno veliko gradilište u kojem svi sudjelujemo, zajednički sve općine, svi gradovi Istarske županije, naravno Istarska županija, a to je dakle dječji rehabilitacijski centar ili odjel za dječju rehabilitaciju, koji će također uskoro otvoriti vrata. S ova tri velika projekta, uz ostale manje infrastrukturne zahvate, uz obnovu šetnice, nadam se sutra zajedničku obnovu i ovog velebnog parka koji inače pod konzervatorskom zaštitom, nadam se da ćemo vratiti zaista onaj pravi, prepoznati štih i sjaj koji je ova bolnica, ova ugledna ustanova imala od 1888. godine. L'ospedale Martin Horvat è esempio di eccellenza nel campo della sanità in Croazia e ha adottato una strategia di sviluppo che include l'espansione delle attività, il rafforzamento delle capacità scientifiche, lo sviluppo dello turismo sanitario e delle risorse umane. Naravno da ja danas ovdje nisam nabrojao sve važne investicije, neću zaboraviti, vjerojatno ćemo danas pogledati još jednu važnu investiciju, to je inovacijski projekat u korištenje novih obnovljivih izvora za grijanje i hlađenje ovoga kompleksa. Dakle, jako puno se u ovom prostoru ulaže. Ja koristim priliku još jedan puta svim kolegama i kolegicama iz jedinica lokalnih samouprava i uprava čestitati i zahvaliti što su se uključili, što smo napokon prevazišli termin Rovinjske bolnice i počeli je zaista nazivati županijskom bolnicom. Ovo je ustanova od svih građana Istarske županije i ona zaista zaslužuje biti prepoznata na istoj razini kao i opća bolnica Pula. Najveće bogatstvo ipak ove bolnice čine njezini djelatnici. Iako smo imali prije 10 godina važnu viziju, postavili ciljeve koje sam evo sada i nabrojao i koje smo realizirali, mogu se i pohvaliti da smo početak ovih svih snova započeli zajedno sa ravnateljem Marinkom Radeom. Drago mi je da danas je evo i ovaj čin napravljen i vjerujem da ćemo u bliskoj budućnosti, kao što sam rekao, otvarati još dobrih projekata. Međutim, bez vas djelatnika, bez vaše suradnje međusobne, bez vašeg stalnog ulaganja u obnovu vašeg obrazovanja, u dodatnu stručnost, ovo sve ne bi bilo moguće, ovo će sve ostati samo jedan infrastrukturni spomenik. Prema tome, čestitam još jedan puta ravnatelju na slaganju ovako jako dobroga, prepoznatljivoga tima, na ovako kvalitetnim zaposlenicima i nada sve novim svim kvalitetnim projektima. Srdačno vam svima čestitam, hvala, gracije. 1888. mislim da je stara Austrija itekako znala prepoznati gdje napraviti ovakvu ustanovu. Rekao jedan od govornika, nikad ljepši pogled, nikad više svjetla, istinu za volju, 15 godina unatrag možda su neki drugačije gledali na ovo područje. I tu treba čestitati i ravnatelju na viziji. Sjećam se kad je postao ravnatelj, nisam poznavao te Marinko tada, nisam poimenično pozdravljao sve, ali mislim da se već dovoljno dobro znamo da mi nećete zamjeriti. Ali sjećam se onih nekih natpisa, ko je taj čovjek došao iz neke Finske, studirao, sad će on biti tu ravnatelj, šta će napraviti s tom bolnicom. Mi je bilo tako prilike. Pio meno. Međutim, apsolutno da, zaposlenici, tim, ali bitan je lider. Čovjek koji usmjerava pravac razvoja jedne organizacije, pa tako i zdravstvene ustanove. I s druge strane, vizija grada Rovinja,
koja je odlučila i investicijama osigurala da ovo područje dugoročno ima najljepši pogled, ali ostane u javno-zdravstvenoj funkciji. Nisu svako ti mislili. Neki su mislili da ovo područje može ići nekim drugim smjerom. I zato čestitam Marko tebi, tebe znam malo duže, ali čestitam i Marinko i cijelom tvom timu na toj viziji. Zašto je to nama bitno? Zdravlje je najbitnije. To tako. Kažu, zdrav čovjek ima 1000 želja, bolestan samo jednu, i ovo je stvarno istarska bolnica. Rekao bih ne samo istarska, mislim da jedan dio Primorsko-goranske županije isto može gravitirati ovome području. Kako mi je ravnatelj rekao, na ovaj način će se otvaranjem ovog odjela, dakle, skratiti liste čekanja koje su poprilično duge, čak i 2 godine za određene invazivne zahvate, i mislim da je to itekako veliki, veliki iskorak. S druge strane, ja se isto želim zahvaliti i svom timu, kolegici Jessiki, kolegu Tuliju i doktorici Antić, ne vidim je, tu je, koji su se itekako znali izboriti unutar, dakle, financijskih okvira kojima Istarska županija raspolaže, a nije neograničen, dakle, usmjeriti u ono što je najbitnije. Bez timskog rada nema uspjeha. A upravo smo pokazali, dakle, ne riječima, lako je govoriti, konkretnim djelima, a brojevi su neumoljivi, nekome se neka fotografija ili slika može svidjeti, to je umjetnički dojam, međutim brojevi su vrlo, vrlo jasni, da smo doista u proračunu Istarske županije ne značajno, nego jako, jako povećali izdvajanja za zdravstvo. U nekim segmentima, kad govorimo o općem zdravstvenom i socijalnom blagostanju, 422%, to je 4 puta više. Kad nešto povećate za 4 puta, to je jako puno. Za određene suporte djelatnicima 1122% više, to je 11 puta više. Zahvaljujući doktorici Antić, koja je pokrenula i burzu zdravstvenih djelatnika kako bi se ustanove međusobno pomagale, sad, evo, neću se moći sjetiti na pamet koliko tisuća radnih sati na taj način odrađeno, i možda zadnja inicijativa koja je, evo, nedavno ugledala i svjetlo dana, to je tema posebnog, dakle, programa, gdje želimo svim, dakle, javnim zdravstvenim djelatnicima itekako dati do znanja da brinemo o njima. Osigurali smo proračunu 1.800.000 eura. Dakle, prvih 5 mjera je prezentirano nedavno, 1.500.000 eura, gdje smo vodili računa doista svim našim zdravstvenim ustanovama, ali neovisno tome što je, dakle, odlukom države i zakona Opća bolnica Pula potpala pod ingerenciju ministarstva, i 2 mjere smo, dakle, predvidjeli i za zaposlenike Opće bolnice Pula, jer oni liječe naše ljude, i to neovisno čije vlasništvo, skrb, dakle, prema našim pacijentima i našem zdravlju je bitna. Tako da, evo, mogu reći da mi je doista drago što smo uspjeli napraviti te iskorake, i kad kažemo brojevima, gledajte, u 2023. godini, uz grad Zagreb, koji je ipak glavni grad, najveći grad, ima funkciju grada i županije, pa nam se s njima teško uspoređivati, ali Istarska županija je daleko od svih županija izdvojila najviše sredstava upravo za zdravstvo. Mislim da to doista govori da nam je to prioritet, i želim se zahvaliti od srca svim načelnicima i gradonačelnicima, kao što je gradonačelnik Paljaga rekao, što doista ova bolnica je smještena u Rovinju, ali ona je istarska bolnica, a vi ste svojim odlukama, dakle, pomogli da doista pokažemo taj jedan istarski duh zajedništva, solidarnosti i međusobnog, dakle, povezivanja, gdje se svi odlučili participirati, normalno, uz Istarsku županiju u obnovi dječjeg odjela. Mislim da su to lijepi primjeri i da bi tako mogli, pa mogli bi ovoga i u drugim dijelovima Hrvatske na taj način postupati. Još jednom, čestitka zaposlenicima, čestitka ravnatelju, znam koliko je uporan, koliko udara taj ritam, ali to je i dužnost svakoga lidera ili čelnika, kako želite. Želim vam svako dobro, da nikome ovaj stol ne zatreba, ali ako bude zatrebao, imamo ga ovdje kod nas u Istri. Novu je dnevnu bolnicu blagoslovio rovinski župnik monsignor Vilim Grbac. Ja bih samo rekao isto ime nas svećenika, u ime cirove naše župe, da samo želimo reći jedno veliko hvala gospodinu ravnatelju i svima koji su se potrudili da se danas ovdje nađemo i da danas
možemo s ponosom reći da imamo jedan prostor koji doista služi čovjeku. Ja vjerujem da smo svi toga svjesni, da ulaganje u zdravstvo je uvijek isplativo. To nema cijenu. I radi toga možemo samo reći jedno veliko hvala svima koji su pomogli da se to ostvari i da doista ova bolnica može pružiti i tu uslugu, kako je već rečeno. Ja bih rekao i posebno zahvalio svim djelatnicima ove bolnice za inače njihov rad i trud. Oni rade svaki dan ovdje i trude se i služe ljudima koji ovdje dolaze. Stoga ove dvije riječi blagoslova koje ćemo sami izgovoriti zapravo znače zahvala za ovaj lijepi objekt, za ovaj projekt koji je učinjen, za svu vašu dobrovolju koju ste i trud uložili u ovo ostvarenje. S druge strane, zapravo ćemo u toj molitvi moliti da uvijek oni koji ovdje rade, da im nikad ne ponestane strpljenja, razumijevanja, poštovanja, ljubavi za ljude koji su im povjereni, koji ovdje dolaze. Ali ćemo u toj molitvi se spomenuti svih koji budu koristili usluga ovih prostora, da budu na tome zahvalni. Da budu zahvalni na tome da im služe oni koji ovdje rade i da nastoji u ovoj očigledno čini boljim, plemenitijim i ljepšim. Evo upravo slijede nekoliko riječi blagoslova u ime Oca i Sina i Duha Svetova. Draga braćo i sestre, Krist Gospodin došao na svijet da liječi bolesne i tješi ojeđene, apostoli me zapovijedao liječi bolesnike, a obećao je božansku nagradu onima koji pohađaju bolesnike. Gospodine Bože naš, Tvoj Sin, snagom Duha Svetoga, ozdravljao naše slabosti i bolesti. Usliši nam molitve, neka po Tvojoj milosti i Duhom Svetom ova bolnica bude mjesto blagoslova, sjedište ljubavi, neka u njoj liječnici i bolničari mudro i brižno obavljaju svoj posao, primaju pažljivošću sve bolesnike koji će ovdje boraviti i liječiti se, te ih dovedu obdareni zdravljem duše i tijela o Kristu, Gospodinu našemu. Dio onipotente deterno, ki se sem prestato vicino ai malati, degnati oggi di benedire questo ospedale affinché tutti coloro che lo utilizzeranno possono ricevere da te salute per il corpo e protezione per l'anima, per Cristo nostro Signore. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na ovu bolnicu i na vas i ostao vazda. Amen. Poštovani gledatelji, bilo to sve u Rovinjskoj kronici. Do idućeg druženja za točno 14 dana. Lijep pozdrav. Ta vječa batana, ta pjanke lava, i sjedla zirona, da kva. Yeah.